kad za tebi svaki najmanji kamenčić, svaka i najmanja rupa i svaka i najuža uža vrata, malo uža za jedan centimetar, nepremostiva prepreka. Kako se oni marginalizirani u društvu, nažalost, za vrijeme krize mogu pronaći još udaljeniji od šire zajednice, posvjedočile su osobe s invaliditetom na konferenciji Jači OCD, Jače društvo. Činjenica da je ova korona kriza pokazala koliko smo mi osjetljivi. Ja moram reći da se dogodilo ponovo zatvaranje osoba s invaliditetom i ponovo neka izolacija i ne znam, osamljivanje iz kojih ni nakon što je prošlo i lockdown i nakon što su sve mjere ukinute i proglašen kraj pandemije, te osobe se nisu vratile na ono stanje svojih aktivnosti kako su imale prije. Zato u rješavanju problema i poteškoća s kojima se osobe s invaliditetom svakodnevno susreću trebaju biti uključeni svi dionici društva. I osobe s invaliditetom i struka koja se bavi tim problemom i obitelji i zajednica, a ovaj projekt je upravo namijenjen svima nama, da svatko od nas pogleda taj problem s nekog svoje točke, kako bi mogli zajedno pronaći. Struka ima svoju percepciju. Mi to doživljavamo drugačije, a opet zajednica koja nema nekog doticaja sa ovom problematikom osoba s invaliditetom potpuno drugačije doživljava. Jedan od partnera projekta, ujedno i organizator konferencije, je Rotaract klub Slavonski Brod. Ovo je još jedna od inicijativa što mi želimo, znači ne samo biti humanitarni klub, nego klub koji zapravo pravi neku razliku unutar zajednice. Pa makar to bilo i osvješćivanje o osobama s invaliditetima, njihovom životu, njihovim problemima i nedaćama s kojima se oni nose. I iz tog razloga je klub postao jedan od partnera na ovom projektu kako bi i mi doprinijeli na neki način. Kroz svoje aktivnosti, kaže, žele stvoriti inkluzivno društvo i pomagati onima u potrebi. Imamo različite akcije, najčešće su uskršnja i božićna košarica. Prošle godine smo imali akciju sakupljanja knjiga koje smo darovali gradskoj knjižnici i onda su te knjige postavljene na željezničkom kolodvoru i mogu je uzeti bilo ko hoće. S tom akcijom planiramo i ove godine nastaviti, još većem obujmu i svake godine pokušavamo neke nove akcije uvesti, dovesti i promijeniti sredinu u kojoj živimo. Dvodnevna konferencija je održana u Domu HVIDRA u sklopu projekta Budi jak u krizi, koji je pisan za vrijeme korona krize, a jedan je od glavnih ciljeva upravo mentalno jačanje osoba s invaliditetom. To je projekt koji provodi udruga osoba s invaliditetom. Imamo jako puno partnera, tu su dakle Rotary Act klub koji su organizatori ove konferencije na kojoj smo danas, zatim Srednja medicinska škola Slavonski Brod, Udruga za napređenje mentalnog zdravlja Vrapčići, Udruga slijepih Brodsko-posavske županije i grad Slavonski Brod. Projekt je započeo 21. ožujka prošle godine i evo traje još par dana do 21. rujna 2023. godine. Vrijednost projekta je u eurima malo manje od 56.000 eura. Zato se ovaj projekt i provodi, kaže, kako bi se javnosti predočili izazovi s kojima se osobe s invaliditetom nailaze, ali i kako bi dobili podršku njihove zajednice. Danas će četiri osobe s invaliditetom govoriti o svojim nekim osobnim iskustvima, dakle koji su imali kroz život u nekim svojim preprekama, predrasudama, na koji način su to savladale, u biti svojim pozitivnim primjerom će pokušati utjecati na poboljšanje, odnosno promjenu svijesti šire javnosti. Projekt je u 100% iznosu sufinanciran sredstvima Europskog socijalnog fonda i Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske.